A oporbeni vijećnici Belomanastirskog gradskog vijeća ogorčeni javnim istupom gradonačelnika Ivana Doboša, koji se pohvalio kako je osuđen na samo 3 mjeseca zatvora i 2 godine uvjeta zbog zloparabe položaja, osudili su takvo ponašanje. Pozvali su Doboša da podnese neopozivu ostavku, podastrevši dokaze kako ta dva sporazuma zbog kojih je osuđen nisu jedini. Kao da Belom Manastiru i njegovim građanima nije dosta niza loših i nepotrebnih poteza donesenih proteklih godina, komentirali su oporbeni vijećnici na konferenciji za novinare, nego mu je sada na čelu i pravomoćno osuđen gradonačelnik. Osuđen na 3 mjeseca zatvora, na 2 godine uvjetno. A da stvar bude još tužnija, gradonačelnik Ivan Doboš u svojim medijskim istupima kaže kako tim činom gledano sa moralnog aspekta, on uopće ne razmišlja o ostavci na mjesto gradonačelnika. Doboš se, kažu oporbenjaci, opravdava ukazujući na primjer dubrovačkog gradonačelnika Andre Vlahušića, koji je usprkos pravomoćnoj presudi ponovno izabran na tu funkciju. Pa što se ne poziva na ministricu Zlatar Violić? Ministrica Zlatar Violić je za manje od ovog podnijela ostavku. Možemo se pozivati na predsjednika Sjeverne Koreje isto tako, ako ćemo stalno gledati ko je gori od nas. Beli Manastir prije Ivana Doboša je navikao da se poziva na bolje od sebe i da traži da bude bolji, a ne da gledamo koji su gori od nas. Dodaju kako je Doboš na svojoj konferenciji za novinare rekao kako je zadovoljan izrečenom presudom Vrhovnog suda. Čega se pametan stidi, time se budala hvali. Dakle, činjenica da gradonačelnik Belog Manastira izlazi u medije da se pohvali da je osuđen pravomoćno presudom Vrhovnog suda na 3 mjeseca zatvora zbog zlouporabe položaja je groteskno, skandalozno. Upravo zbog toga, smatra Janković, Beli je manastir dotaknuo dno. Došli smo do dna, odnosno dovukla nas je ova gradska uprava do dna i sad smo uzeli ašov pa kopamo još malo. Od nuda idemo, možda još dublje. No čini se kako aferama gradonačelnika Doboša nije došao kraj. Janković je podsjetio kako ga je na sjednici gradskog vijeća pitao jesu li sporna 2 sporazuma zbog kojih je osuđen jedina koja je potpisao, na što je Doboš izričito odgovorio da. Svima ću vam dati 3. Ima ih još. Ovdje se radi 11 hektara gradskog zemljišta koje je dodijeljeno za ukupnu naknadu od 6.050 kuna bez natječaja. Što je protivno zakonu i nema mi druge nego pozvat sve nadležne institucije da konačno provjere koliko takvih ugovora ima u gradskoj upravi. I hvala građanima koji nam ovakve ugovore dostavljaju. Ovim putem Gradski odbor Hrvatske demokratske zajednice poziva gospodina gradonačelnika Ivana Doboša da podnese neopozivu ostavku na mjesto gradonačelnika grada Beloga Manastira. Pozvali su i ostale vijećnike, posebice one koji podržavaju Doboša, da preispitaju savjest i zapitaju se žele li da grad vodi pravomoćno osuđen gradonačelnik koji ne pomišlja na ostavku.